Ovdje ima šator, ali možeš ponijeti i sport. Ovdje imaš i hranu Duhovno. i tjelesnu. Ovdje imaš priliku za molitvu i duhovni razgovor. Ovdje imaš priliku i za sakrament svete ispovjedi. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Od 6. do 8. rujna ove godine. U drevnom svetištu Gospe Lučičke održava se kamp za mlade. Ovdje imaš priliku i za euharistijsko klanjanje. Dođi i ti, on te čeka.